Boban je uvek si lepo raspoložen, pun pozitivne energije. Evo, letnja sezona se privela kraju, pa me zanima kakva je bila ova sezona kada si ti u pitanju? Mogu ti reći da sam pre zadovoljan, ali ne, zaista, baš sam zadovoljan. Bio sam umoran, još bukvalno sam brojao dane, brojao sam nastupe. Međutim, ispostavilo se da mi je nekako posljednji nastup koji sam imao u Hrvatskoj u Kaštelama bio možda i najbolji. I najbolje se osjećao. Očigledno, vjerovatno, znam da je posljednji, onda mi je baš bilo lagano i super sam zadovoljan, baš sam zadovoljan. Tvoje koleginice ovog leta su izbacivale sve slike neke sa jahtama, a ti si, videla sam na tvom Instagramu sliku kako voziš traktor. Kako je nastala ta fotografija? Pa moram da sam kontra. Pa pazi, bio sam na selu kod mog drugara, čuvenog Aleta. I njegovi su zemljoradnici i poljoprivrednici, imaju i traktori i svašta nešto, svakojake, da kažem, mašine. I jednostavno sam htio da probam po prvi put traktor da vozim i za malo sam poginuo, ako me vjeruješ. Znači, lakše mi je auto da vozim nego traktor. Zaista se nisam dobro snašao. Znači, moraš još da učiš? Moram da naučim da vozim traktor. Kaži mi, ti imaš nekako zaista neku povezanost sa publikom. Ljudi te baš vole iz tog razloga zato što si uvek, da kažemo, nekako i spontan i prikazuješ sve iz tvog privatnog života na društvenim mrežama. Da li možeš da nam kažeš koji si neki poklon dobio od publike, nešto zanimljivo, neku anegdotu? Imaš nešto zanimljivo? Mogu, pazi, ovo ljeto mi se desilo baš zanimljiva situacija. Postao sam veliki prijatelj sa čovekom koga znam 20 godina, u stvari se nikad nismo sreli i onda smo se igrom slučaja sreli prošle godine u Frankfurtu kad sam imao nastup. On je naletio u Kempinski hotel, sam otišao prije nastupa sa jednim drugarom, on je tu došao i onda smo se onako prvi put lično upoznali i rekao mi je da mu je 50. rođendan te večere. Ja ga pozvao da dođe na moj nastup, međutim on je rekao ne večera zato što ću ja to u Livno kod mene da slavim i bit će puno ljudi, bit će puno nekih poznatih faca, pošto on zna dosta tih ljudi i tako dalje. I ja sam mu obećao da ću doći da mu pjevam na rođendan. I to se desilo ovog ljeta. Ništa nismo dogovarali oko nekog honorara i tako dalje. I onda sam jednostavno bio gost iznenađenja sa svojim bendom. I kad se sve završilo, on pitao šta mi duguje. Ja kažem, ja sam ti rekao da ne duguješ ništa. Ja sam ti poklon večeras, želim samo da postanemo prijatelji i on mi je poklonio ozbiljno dobar sat, baš onako jedan gospodski, šmekerski potez i jedan od dražih poklona u mom životu, tako da dobro se dobrim vraća. Ti zaista imaš dosta dobrih hitova, ali negde sam pročitala da si izjavio da ima jedne pesme koje se kaješ što si je snimio. Zbog čega? Čega se ti se sjetiš? Pa vjerovatno pjesma Guza moja. Vjerovatno sam za nju govorio. Mene je to u početku bilo onako slatko, zato što 1000 puta ja izgovorim tu riječ ili svojoj ćerci na kraju krajeva dok je bila mlađa ili drugo ili tako dalje, ili moje ženi. To mi je bilo onako simpatično i mislim da dosta ljudi koristi tu riječ onako kada će nekom da tepaju. Međutim, nije baš ovako. I iskreno ti kažem, bio sam iskritikovan od strane porodice prije nego što sam ja, bio sam zatvrdoglavio i rekao sam ne, vidjet ćete, to će proći, to je fora, međutim nije bilo fora. Zbog čega te još porodica kritikuje? Pa... Znamo zbog čega supruga, zbog čega deca? Pa pravo da ti kažem, i nema nekih puno kritika, ima zbog te moje možda energičnosti, zbog moje brzopletosti, zbog moje, ali ja sam jednostavno takav. Stalno me povlače unazad, tata polako, gdje si, imaš 51, polako, u stvari nema 51. Tako da možda to jedino, ali imam super komunikaciju sa njima i u posljednje vrijeme nema puno kritika. Rano je bilo, ali očigledno da sam se uozbiljio i da im sad to odgovara. Uvek kada tamo googlam Boban Rajović, bude razvodi, trzavice u braku, uvek su ti natpisi i nekako ti si uvek otvoren da pričaš o tome i žena ti zaista zbog toga zamera. Ma ne, pa pazi, bude to pitanje. Ja ne mogu da ne odgovorim na pitanje kad me pitaju kako dalje nekad bilo trzavica u braku i tako dalje. I naravno da je bilo, ali ja sam definitivno siguran da je da smo mi prebrodili sve moguće krize i da je ona najozbiljnija kriza. Ja mislim negdje posle tih 25 godina braka i kad dođeš u neke srednje godine, ako tu ostaneš, da ćeš ostati do kraja života. Koji je recept za srećan brak? Pa fleksibilnost i balansiranje, ponekad da zažmuriš i tako. Koliko puta si ti zažmurio? Ili je samo supruga? Ja ni jednom. Mene Bog nagradio sa tako divnom osobom da apsolutno nema nikad potrebe da zažmurim. Bogu hvala i hvala joj zbog toga, a ona je morala više puta. A jesi li ti ljubomoran? Jesam. Jesi? Da. Moram da te pitam za sina, sve više je on zastupljen u medijima, tvoj sin, nekako trenira futbal, jel da? Da li si mu dao neki savjet i koliko mu je to pomoglo što si mu ti otac, a koliko odmoglo? Pa više mu je odmoglo, definitivno da mu je više odmoglo. Neki dan smo pričali o tome gdje sam mu poslao jednu poruku da jednostavno mora da shvati. To je momak koji mnogo ima jaku psihu, jaku glavu i tako dalje, ali razumijem i njega da mora da padne s vremena vrijeme i tad sam mu rekao da on jednostavno mora da bude duplo bolje od svih ostalih i na treninzima i na utakmica da bi uspio, jer on nije običan u tom društvu, zato što je on sin Bobana Rajovića, to je sin poznate ličnosti. I to je to. Davno sam ja već, to su i mediji prenijeli, da ga savjetujem da jednostavno čita citate Patrijarha Pavla i da ima glavu Novaka Đokovića i to je recept za uspjeh. A kakav savjet mu daješ kada je ljubav u pitanju? Znam da si rekao da ne želiš da ti Snajka bude pevačica. Kada je ljubav u pitanju, za malo rekoh da samo sluša svoje srce, ali Boga mi mora malo i glava da radi, iskreno ti kažem. A posebno u njegovoj branši futbaleri, oni su skloni tome da ih napadaju lijepe cure, ali nije sve u ljepoti. Tako da u svakom slučaju savjetujem ga, u stvari molim se Bogu da nađe srodnu dušu. Ovo današnje vrijeme zaista nije lako ni muškarcima ni ženama da nađu neku srodnu dušu. Moram da te pitam, Jelena Karleuša je nedavno izbacila 2 nova albuma. Da li si stigao da poslušaš njene pesme i kako ti se to dopada? Ja iskreno ti kažem, stvarno nema vremena. Majke mi, ali stvarno nema vremena da poslušam. Pa eto, ljeto sam i slušao neke albume iz prostog razloga što smo puno putovali autom i onda putuje 7-8 sati i onda pustiš čisto da čuješ šta su kolega, ali ovo nisam stigao da poslušam, ali apsolutno ne sumnjam. Mislim, Jelena koja je toliko dugo na estradi da nije izbacila nešto dobro, ne sumnjam u to. Danas je hiperprodukcija, danas kad neko nešto izbaci, evo sad ćemo ući u klub gdje ja pjevam, ubijeđen sam da neće biti puštena ni jedna nova pjesma, ni od mojih koleginica, ni od kolega. Jednostavno to je neko drugo vrijeme, uđe se valjda na taj trending, na YouTube i pogledaš šta je u trendingu, ali je pitanje da li je to hit. Šta nam novo pripremaš? Negde sam pročitala da spremaš film. Pa jeste, pričao sam o tom filmu. Pričao sam o tom filmu i materijala ima pregršt za jedan film od 2 dana ako treba. I biće vrlo, vrlo interesantan, ali je jednostavno vrijeme u pitanju. Ja sam čovjek koji je posložio svoje kockice u životu što se tiče moje porodice. I nekako volim da kažem da ja u principu, u stvari, tek sad počinjem svoju karijeru. Sve ovo do sad je bilo neko zagrijavanje, sad kreće ono pravo, sad imam vremena i dalje sam mlad, djeca su velika, žena i ja smo se totalno onako stabilizovali, imamo mnogo više vremena nego ranije. Što ćemo da očekujemo u tom filmu? Jel ćeš ti glumiti ili? Pa, pazi, dobio sam savjet da bude musical, da bude jednostavno dokumentarac i igrani film. Ja ću glumiti definitivno, mislim, ja dvojnika nemam. A reci mi, kako zamišljaš svoju penziju? Pričao sam nedavno sa suprugom o moje penziji. Pričao sam o tome koliko ćemo zarađivati kad budemo u penziji, ali ja čisto sumnjam da ću narednih 30 godina otići u penziju, jer sam radoholik, neko sam ko voli svoj posao. E sad jedino, da li ću pjevati za 20 godina, to je pitanje, ali bih zaista volio da ostanem u mojoj branši. da li kao neki izvršni producent ili samo producent ili menadžer, ne definitivno, ali pošto već dugog vremena imam produkcijsku kuću da se bavim produciranjem i izdavanjem. Znači u narednom periodu očekujemo tvoje nove pesme i tvoj novi film? Moje nove pjesme definitivno. Ja sam već dogovorio i Novu godinu i naš Božić i Srpsku Novu godinu i tako dalje. Tako da jednom sam rekao da će taj album izaći u novembru, ali kako stvari stoje tek 1. februara. I to je to, spreman zaista novi album i film. Najskuplja pesma na estradi kažu da je Usne bojevina. Ostaće ti bez krmina. Usne bojevina, najskuplja pjesma na estradi, dugo se pričalo o tome i nedavno sam dobio pitanje od tvoje koleginice koliko bi dao za... Koliko bi dao? Pa ja sam tada rekao 200–300 hiljada, a sad sam povećao i na ½ miliona. Zaista, teško je dobiti hit kao Usne bojevina ili na kraju, pa dobra, Bogu hvala, imam dosta hitova, ali to su ono baš ekstremno veliki hitovi koji ti promijene život. I sa takvim hitom ćeš taj ½ miliona da vratiš vrlo brzo. Hvala ti puno, želimo ti lep provod večeras. I hoćeš za kraj da nam odpevaš neku pesmu? Što sam dalje od tebe, srcu mom sve bliža si, još me žuljaš i osjeti, koliko god da ide mi kamen moj u cipeli. Hvala ti.